Postavio sam pitanja također i svojim zaposlenicima i svojim prijateljima. Što je smisao vašeg posla? Kad bi mi netko rekao da je smisao profit, onda bih odmah shvatio da imamo problem. Naime, profit sam po sebi nije zlo, ali ako je profit jedan i jedini cilj, jedino stremljenje, onda je to jako loše. Profit da, ali balansiran, ali nikako kao jedini cilj. Što može biti jedini cilj? To može biti činjenje dobrih djela, rast, razvoj i zapošljavanje, a prvenstveno korištenjem etike, morala, bez kojeg apsolutno nema definitivno rasta i razvoja. Inače dolazi do potpune destrukcije sustava. Pred nama se nalaze reforme, a te reforme u gradu, reforme u gradskom poduzećima, reforme u financijama, a te reforme će biti prvenstveno utemeljene na etici i moralu. Možete odmah reći koji je primjer. Neće više biti miješanja privatnog i javnog. Jedno je javno, drugo je privatno. Ne može grad biti sredstvo za pojedine privatne interese, ma kakvi oni bili. Ja sam za rast, razvoj i za privatnu inicijativu, ali ona nikako ne može biti iznad gradskih interesa i sustava upravljanja gradom. Evo, to je recimo jedna od stvari koju ćemo apsolutno napraviti. Druga stvar koju radimo, posvetit ćemo se maksimalno rastu, razvoju i zapošljavanju. Biće vrlo teško, nije lako. Evo, Don Ivan i ja kad smo ulazili ovamo, onda sjajnog čovjeka kojeg drugi put spominjem, dr. Anto Čičišan, rekao nam je kriza će trajati, ali budite optimisti. Ja sam isto svjestan da će kriza trajati, ali apsolutno se ne bojim da možemo bolje, drugačije i kvalitetnije. I ja sam uvjeren, nema materijalnog bez moralnog, a rekao bih i obrnuto. Ako uspijemo naći taj balans, tu simbiozu, onda smo uspjeli.